dan, napokon ste stigli. Ovo će biti najljepše vjenčanje u Primorsko-goranskoj županiji. Pa, možemo poći skupa? Dakle, po stolovima će biti najljepši aranžmani poljskog cvijeća iz doline Leptira. Na tanjuru pjenica od pazge, na posteljici od dimljene pastrve. Dolazi veličanstveni gulaš od vepra s policama od krumpira i salatom od koprive i maslačka. I medvjeđeg luka, molim vas. Da. I za desert, kraljica svih slastica, torta delicijana, začin slatke ljubavi. 75 komada. 75? Ma zapravo dajte 90. Ma zaokružimo na 100. Može. I za kraj, pjenušac. F900 Vedic Edition iz 1650. godine. 850 komada. 850. A glazba? Pa kako je to vjenčanje bez glazbe? Maestro Monteverdi? Za vas najbolje na svijetu. Izvolite, vaš računčić. Čenja! Čenja! Ovo je projekt mojeg života. Sve sam isplanirala do najsitnijih detalja. Popis sjedenja. Gospodine, čekajte! Popis sjedenja, molim vas! Je sve ovo lijepo, ona hoće najbolje. Dobit će ona najbolje, nije to upitno, ali... Ali mislim da to može ići skromnije. Znate što? Curka ima ukusa. Ali ove malo...